pogledati što nam radi Aleks u Centru inovativne edukacije. Aleks, dobro, svako dobro tebi i tvoje gošći. Što ste nam pripremili? Neka se će biti iznenađenja. Da, rekla sam da će biti iznenađenje i naravno ja uvijek svoja obećanja ispunim, pa eto mi sada smo zapravo upali u jednu radionicu i učimo engleski jezik. Međutim, meni je objašnjeno da je za mene kasno jer treba početi u ranoj dobi. Možete mi objasniti zašto? Nikad nije kasno, imamo i tečajeve za izgubljene slučajeve. Ali prednost ranog učenja, ovo su konkretno djeca koja su predškolci, prednost ranog učenja jer je ovo vrijeme kad se ljubav prema učenju razvija. I dobro organizirana nastava, bez obzira koje područje, ne samo strani jezici, određuje manje više put, čak i životni put te djece kasnije. To je onda dosta odgovoran zadatak zapravo, određivati nečiji životni put. Da li se vi osjećate tako odgovorni? Mi uživamo u tom što radimo, ali da, ne možeš ne biti svjestan odgovornosti. Masu ove djece, smo 26 godina, pratiš ih od kad imaju 5 godina, upoznaš ih kasnije kao odrasle ljude, opet kad ti dovode svoju djecu. I mnogo njih se javlja sa raznog doškolovavanja poslije diplomskih studija, zato jer su ovdje stekli znanje kojim je, zapravo su poslije dvojezični zahvaljujući programu. Meni ne može da mi ne prođe kroz glavu, znači oni uče kao djeca, onda dođu sa svojom djecom, ja bi se osjećala prije svega staro, ali dobro, to sad nije bitno, nego mi recite, ova djeca zapravo rade i nešto vrlo novo i moderno, to je robotika. Ovaj isti uzrast koji ovdje ovako mudro priča na engleskom jeziku, na našim subotnjim radionicama pohađa radionice robotike, posebno organizirane za tu dob. Naš centar trenutno ima u ponudi 2 dobne skupine robotike. Ono što je važno istaknuti je da platforma na kojoj rade robotiku, uopće razvijaju STEM program, je kombinacija Arduino platforme i Fisher Technic platforme, koja im omogućuje da bez obzira na dob, na svoje predznanje se priključe programu i nađu idealni korak za sebe, idealan tempo. To znači da grupe koje nikad ne broje više od 10 učenika ponovno su u poziciji, odnosno voditelji, organizirati prilagođenu, personaliziranu nastavu za svakog polaznika. Jer klinci se moraju zapaliti za to što rade. A kako je još lako zapaliti klince za nešto što rade nego sa čarolijom određenom, pa sam čula da i tu imate isto nešto. Vidimo i svjedoci smo da djeca kod nas ovdje u idealnim uvjetima znaju za 5 i onda kada odgovaraju u školi odgovore za 4. Nije im bilo jasno zašto. Odgovor je bio u tome što ne znaju zapravo kako se ponašati i nedostajale su im prezentacijske vještine. Osmislili smo radionicu čarolije gdje uz pravog mađioničara uče prave trikove, 2 trika u 60 minuta i svaki put nam prodaju trik. Ali dio te radionice je zapravo da ih se nauči kako u ograničenom vremenskom periodu, od recimo minute, moraju kompletan trik prezentirati i uspostaviti odnos sa gledateljima. Jer zapravo tajna pravog trika u komunikaciji, ne u samom triku. Djeca od 6, 7, 8 i 13 godina, kako se ko zapali, potpuno nesvjesno ovladavaju komunikacijskim vještinama i prezentacijskim, tako da vade lopticu iz uha. Da, baš sam htjela reći, zapravo to je super ta stvar, što znači nije da ih vi sad učite ko u školi, kažete rečenicu, ajde ponovi rečenicu, pa ispit rečenicu, nego je sve to kroz nekakvu igru, razvoj kreativnost, tako, i onda oni u svoje znanja da nisu ni svjesni toga da svoje. Prava edukacija ima toliko slojeva, zahtijeva vrlo temeljitu pripremu, ali poslije stvari krenu svojim tokom i poslije je lakše. Ali ne možete isključiti razinu komunikacije među njima, znači ako im zadate zadatak iz robotike, prvo ih morate naučiti kako da međusobno iskomuniciraju i dogovoriti tko će raditi koji dio. Taj korak je zapravo ključan za krajnji rezultat. Najlakše ih je naučiti napraviti petlju iz programiranja. Dobro, ali ovo mi zapravo zvuči kao odlična baza za danas sutra vođe. Ovo je baza za život. Prva stvar koja im treba da bi dobili posao je predstaviti sebe. Nakon toga moraju opravdati nečije povjerenje. I ovdje mislim da ih učimo onim vještinama cjeloživotnog učenja. Na kraju krajeva mi se mijenjamo tijekom života, moraju naučiti prepoznati promjene u sebi da bi prilagodili očekivanja od sebe. Dobro, i kome biste onda preporučili ove radionice? Svima. Dobro, konkretno znači imamo i za djece i za odrasle? Znači, radionice za građanstvo su od djece, od 3-4 godine su već likovne radionice do
osnovne škole, srednje škole, radionice za odrasle, upravo je u tijeku radionica kreativnog pisanja kratke priče, do posebnih stručnih radionica, edukacija za što kolege iz obrazovnog sustava, što za tvrtke i tim lidere koji uvijek imaju iste probleme sa svojim timovima. Hvala vam puno, vjerujem da bi i meni dobro došle ove neke vještine. Sanja, eto, obećala sam iznenađenje, donijela sam ti zapravo djelić otkrivanja čarolije, tako da nadam se da si zadovoljna. Hvala ti puno. Apsolutno. Apsolutno smo zadovoljni. Hvala ti puno, Aleks, na javljanju. Evo, djecu je uvijek prekrasno vidjeti u kadru i ono što si rekla, ja isto mislim da bi se mogla naći na nekoj od ovih radionica, vrlo dobro bi mi došle.